Kaže Ibn Mesud, ništa nije zaslužnije da bude dugo u zatvoru od jezika. Jezik treba najviše da bude zatvoren, treba ga u tamnicu ga baciti. Pa uzvišeni Allah za želju podsjeća tako ljude, jeli, da će biti pitani za, da se sve bilježi što govore, da sam sebe obračunavaš prije nego što budeš obračunavan, jer kada budeš obračunavan, nema više, tad je završeno. Ne može se čovjek ničim, riječ koja iziđe, kažu učenjaci, to je ko bik koji iziđe iz male rupe. Ne može se više vratiti u nju. Neki kažu učenjaci kao majka kad rodi dijete. Ne može više niko to dijete vratiti u utrobu. To je završeno. I dok je riječ u ustima, ti si njen gazda. A kada ona iziđe, ona je tvoj gazda. Kaže, jeste, sve je to fino mujo, ali ti si rekao. Pa ja, pa lijevo, desno, ali ti si kazao. Ja te pitao i ti rekao. Je li tako? I završena priča. A sve dok si je držao u sebi, tefsira i tumačenja, dobar. Ali dok iziđe riječ, onda ona vlada čovjeku. Kaže, poslanik sa osrbom hadijskog bilježi, imam Tabarani od Mesuda, kaže, ekstaru hataja beni ademe filisanihim. Najviše grijeha čovjek ima u svom jeziku. Najviše grijeha imaš jezikom. Tako je rekao, ovo je došlo jezikom poslanika, esadikul masnuk, koji ne govori nego istinu. Da ljudi najviše grijeha pravi svojim jezikom. I to je tako. Nemrat, prođe ti, nemaš nikoga, posao, obaveze tvoje koje imaš, ali čovjek svojim jezikom uvijek može tako napraviti, pa imate ljude koji svojim jezikom i u snu griješe, tako i u snu on pretresa, tako priča i govori, pretresa komšilok i poznanike i rodbinu i ne ostavljaj ni na miru, ni u tom stanju.